Neki lijepe nove stvari su došle u Okset, došla sam ja. Ovamo su fotografski radovi u toku, pa ćete da vidite i fotografije ovih divnih stvari ubrzo. A sada samo jedan blitz video, da slučajno ne bi propustili da vidite neke krasne stvari tu. Pogledajte kako ovo je lijepo. Ovo je ogrlica, ovo su naušnice. Kao neki, rekla bih, grozdovi od perlica, od bisera. To je samo jedan dio nove kolekcije koja je došla. Ja ću sad ovamo zavući u njihove police pa vam pokazati šta tu ima. I ono što je staro i ono što je novo. Imate divne gore stvari koje su onako u boji srebra, žutog, zlatog, boji granita. Zavisi koju boju preferirate, naravno metala. Ovdje je jedna vrlo, vrlo egzotična kolekcija koja se zove Rio. Egzotičan je i naziv. To je divna kombinacija, kao što vidite, plave boje sa ovom nekom perlastom, žućkastom i smeđom. Ovaj satić ovdje je moj favorit, pogledajte kako je lijep. Divna, divna plava ova boja kućišta i ovi divni svjetlucavi kamenčići. Sad idemo dalje. Da vam pokažem tu, ovdje se također kriju neki biserčići u ovim krugovima. Divna, elegantna kolekcija koju ste mogli vidjeti i prošli put. Ovdje su mi se jako dopali ovi prstenčići koji se nose ovako, na pola prsta. Sjajno izgledaju. A ovdje gore, Eva kolekcija, divni ovi listići, vidite kako su dražesne naušnice i tamo isto takve ogrlice, vidite kako je lijepo. Mimo Eva kolekcije koja je nova, tu imamo nešto što ste već mogli da vidite ranije. Kolekcija koju sam ja odmah na početku favorizovala, naravno jer znate da ja preferiram ove orijentalne, egzotične primjerke i motive, a ovo ne može da bude egzotičnije nego što je, arabeska kolekcija. I sve je to tako sa ovim prekrasnim, kao filigranskim radom. Tu su naravno i prstenčići, i naušnice, i narukvice, privjesci, zaista prekrasna kolekcija. Ovo ovdje heavy metal. Veliki ti divni masivni lanci, ako volite statement komade. A onda ovdje neka potpuno, da kažem, sušta suprotnost od ovoga što ste vidjeli malo prije. Femininity kako? Pretty, da. I zaista jeste i ženstveno i lijepo. To je ovo, da kažem, djetelina tipični motiv, odnosno uzorak koji viđate na najpoznatijem modnom brendu na svijetu, Louis Vuitton. A to možete vidjeti na ovoj kolekciji, vidite kako je slatko. Divno je ovoj pastelno-rozoj boji. Također imate različite ove opcije i privjeske, i naušnice, narukvice, prstenčiće. Prelijepo izgleda, divno je. Prava nježna ženstvena kolekcija. Ovdje gore onako neka klasika, minimalizam. Predivne alke različitih veličina i boja. Sjajne su zato što prave ovaj neki, da kažem, kao optičku iluziju. Kad ih gledate ovako, izgledaju kao dlačica, da su tanke, u stvari imaju drugu dimenziju, ali to vidite tek sa strane. Vrlo su interesantne. S ove strane ovdje, da, također je jedna egzotična kolekcija, rekla bih. Sand Dust se zove, ima predivan sjaj. Od svega ovoga što sam vam pokazala, ovo nekako zaista spektakularno se presijava. Ne znam koliko vi to možete da vidite ovdje na kameri, ali uživo je to nevjerovatno svjetlucanje. Divne naušnice u boji srebra. Ovo je onako nešto rose gold. Ovo gore black and white, također onako neka, rekla bi, Chanel kolekcija. Za one koji vole klasiku i strogu eleganciju. E sad dolazimo do ovog ovdje dijela. Proći ćemo s ove strane. To je kolekcija koja se zove Unika. Nova kolekcija također. Pored nje je nešto što sam zaboravila kako se zove. Pored Unike. Gifting, da. Simboličan naziv zato što je savršen poklon, naravno. E sad ovdje su neke lijepe stvari koje su došle na red za fotografisanje, pa ćemo ovako kratko pokazati. Pogledajte kako je lijepo. E sad ovo ovdje dolje, vidite također jedan dio heavy metal kolekcije, to su ovi ovdje, kao što vidite, krugovi, divno izgleda. I ovo ovdje u sredini je reflection,
To su u različitim bojama ove prekrasne stvari. Mogu te zamoliti da mi izvadiš ovo, ove su mi naušnice prekrasne. Njih ste vidjeli i prošli put, ja mislim, ali toliko sam oduševljena njima da želim da vam pokažem opet, za slučaj da ste zaboravili kako izgledaju. Pogledajte kako su lijepe. To su bukvalno isto kao mali grozdovi pa različitih boja. Reflection kolekcija. Imate istu takvu dole narukvicu i ogrlicu. Sad se selimo na ovaj dio ovdje. Ovo je Symbols. Možeš mi, molim, ti izvaditi ovu ogrlicu sa ovim krugom. Tako mi je to simpatično zato što se svi ti mali simboli upravo nalaze unutra. Vidite kako je to lijepo. To se tako pomjera. Sve te šljokice se guraju sa ovim naočalicama i svim ovim divnim simbolčićima unutra. To je i kruna i perca, svašta nešto ima, predivno izgleda. Imaju i ovi manji kružići i u njima isto tako te perlice koje se vrte i pomjeraju. I divni satovi narukvice, sve se tako prelijepo presijava. Ove narukvice su također dio ili gifting fantasy, ja se izvinjavam, ali je također odlično za poklon jer također na toj narukvici imate različite simbole koji mogu odlično da posluže za kupovinu nekome poklona dragoj osobi. A ovo ovdje je baš onako namjenski dio za poklanjanje, kao što vidite baby oxet. I vidim da nema više onih lijepih što sam ja kupila, ali tako? Bile su predivne narukvice i ogrlice sa malim onako znakićem, mali dječak i mala curica, što je divan poklon za babine. Ali evo ovdje imate također ove i roze i plave. Baby boy, baby girl. Prekrasno izgleda. Zaista divna stvar za poklon. Za poklon ovo pečeni majkama i ova divna crvena ogrlica. Mnogo toga ima. Okset je zaista divan izbor kad nekome treba nešto da poklonite, jer su sjajne cijene i toliko je različitih stilova da kao da nismo u jednoj trgovini nakita, nego u 10 različitih trgovina. Jer svaka ova kolekcija je potpuno posebna i specifična za sebe iz neke druge kategorije i neke druge priče. Tako da bilo da osoba koju želite da poklonite nešto ima 20 godina ili 60 godina ili je majka ili je tinejdžer, mislim da za svakoga apsolutno ovdje možete da nađete savršen poklon. Okset se nalazi u Delti, to pretpostavljam već znate. Ja sam ovim videom samo htjela da vas obavijestim o nekim novim divnim stvarima koje su došle kod njih, a ubrzo ćete vidjeti i fotke koje ste vidjeli da se danas ovdje ovaj slikaju, tako da ćete moći onako detaljnije izbliže da pogledate kako to izgleda. A sada evo samo jedna mala video obavijest. Za sve dodatne informacije koje vas zanimaju u bilo kojem od ovih komada možete da pišete na Okset stranicu koju ću naravno da tagujem u tekstu ili da ih pozovete na broj telefona koji ću također da napišem u tekstu jer sam ga zaboravila.